Dobro je, kava, ovako. Da, svima. Ovdje smo danas zajedno sa izaslanikom predsjednika vlade i njegovim osobnim savjetnikom, a inače predsjednik vlade u svakodnevnim kontaktima sa svima koji čine ovaj stožer i koji provode operativne mjere kako bismo u potpunosti uvidjeli situaciju i težinu ove poplave koja se nije u ovom našem kraju, to je kraj i generala Krstičevića, moj dogodila sad čak više od 50 godina, čini mi se 69. godine zadnji put. Ja moram ovdje sasvim iskreno reći da ja nisam očekivala da je to tako snažno, da je toliko duboka poplava. Štete su velike. Kao predstavnica hrvatske vlade mogu potvrditi da ćemo učiniti sve što je moguće, da saniramo štete na obiteljskim kućama, sada ih je 10 i nadam se da ih neće biti više, i isto tako da nadoknadimo izgubljeni proizvodni potencijal u poljoprivredi. Dogodilo na kućama i poljoprivredi. Ja o kućama neću govoriti, ali znam kad se rješavalo i prije i riješit će se sada i god. Ali o poljoprivredi ću govoriti. O poljoprivredi ću govoriti. Jer nas je najviše poljoprivreda tište i sada. Upoznata sam sad sa situacijom. Koliko je površine lukovičastog povrća otišlo, koliko je jagoda, koliko imamo pastenika i na koliko su stotina metara kvadratnih, odnosno prelazi hektar do hektar. Znači, moja je zadaća to sve sanirati.